Pogledajmo ove dvije slike. Na prvoj slici vidimo ljeto u gradu, a na drugoj vidimo ljeto u selu. Pogledajmo prvo ljeto u gradu. Pa mi recite što uočavate. Što uočavate? A ulice su nekako puste. Nema ljudi, koliko ih inače bude na ulicama. Isto tako nema puno vozila. A što mislite, gdje su ljudi? A neki ljudi su na svome poslu, a poslije posla svoje slobodno vrijeme provode u kući, u hladovini, jer vladaju velike vrućine. Dakle, ljeti je jako vruće uh, u gradu. Osim toga, neki ljudi slobodno vrijeme uh, posvete tome da odu na bazen, da odu na rijeku, možda se kupaju u moru. Ova slika prikazuje ljeto u gradu, ali ne misli se na svaki grad. Ovako izgleda ljeto u Zagrebu ili u Osijeku ali u gradovima koji se nalaze na obali, na moru, ne bude ovakav prizor ljeti. U takvim gradovima su ulice pune ljeti. Dolaze brojni turisti iz raznih dijelova svijeta uživati u svome godišnjem odmoru na moru. Pogledajmo sada sliku koja prikazuje ljeto na selu. Što vidimo? Vidimo jako puno životinja. Neki ljudi na selu imaju domaće životinje. Ljudi koji imaju domaće životinje moraju se tijekom ljeta posvetiti tim životinjama i moraju se brinuti za njih. Osim toga, neki ljudi na selu imaju i svoje voćnjake, imaju vinograde. Ljudi koji imaju voćnjake imaju jako puno posla ljeti jer se beru prvi ljetni plodovi. Postoje ljudi koji plodove uzgajaju da bi ih prodavali na tržnici, a postoje i ljudi koji plodove uzgajaju radi vlastitih potreba. Ljudi postavljaju zaštitne mreže koje čuvaju voće od tuče ili grada. Mi smo učili koliko je tuča ili grad nepovoljna za biljke, za povrće, ljudi ih na ovaj način zaštite. Dakle postavljaju zaštitne mreže. O biljkama u vrtu treba se brinuti cijelo ljeto. Treba ih okopavati, pljeviti, a za vrijeme velikih vrućina i suše zaljevati. Učili smo i o suši. Rekli smo koliko je suša nepovojna za biljke. Kada se dogodi 5, 6 ili više dana da nije padala kiša i da je vani jako vruće, biljke počnu venuti. Zbog toga ih je vrlo važno zaljevati. Na oranicama dozrijevaju žitarice, obavlja se žetva žitarica i berba lubenica na livadi se kosi djetelina i trava koja će zimi biti hrana domaćim životinjama. Evo vidimo to na ovim fotografijama. U vinogradu bobice grožđa postaju sve veće. Ljudi prskaju grožđe kako bi vinovu lozu biti zaštitili od bolesti. To je isto jedan od poslova koji se obavlja ljeti. Pčelari iz košnica vade med. Sada ste vidjeli koliko puno posla ljudi koji žive na selu imaju ljeti. Ali to ne znači da se oni ne bi trebali malo odmoriti, da ne bi trebali otići na godišnji odmor. Neki ljudi će svoj godišnji odmor provesti na moru, neki će otići na rijeku, a neki će otići u planine jer je tamo malo hladnije. Postoje i ljudi koji svoj godišnji odmor vole provesti kod kuće, u hladovini ispod stabala, u vlastitome vrtu, vole se družiti s prijateljima, obitelji. Dakle, na različite načine možemo provesti svoj godišnji odmor. Bitno je da se opustimo i da se lijepo odmorimo. Ako ćemo provoditi vrijeme vani, vrlo je važno da se zaštitimo od sunca i visokih temperatura. Sunčeve zrake najjače griju između 10 i 16 sati. I zato treba izbjegavati dugi boravak na suncu, pogotovo u ovo vrijeme. I jako je važno piti dovoljno tekućine. Opeklene od sunčanja mogu biti opasne za zdravlje. Što nam je potrebno? Ako ćemo boraviti vani na suncu, bilo bi dobro da imamo šešir koji će čuvati našu glavu. Isto tako, bilo bi odlično kada bismo imali sunčane naočale i zaštitnu kremu koja će čuvati i zaštititi našu kožu. Ljeto je učenicima najljepše godišnje doba. Ljeti su ljetni praznici koje učenici jako vole. Školske klupe su prazne. Učenici tijekom ljeta provode vrijeme ili na moru, možda na rijekama, na jezerima. Neki učenici vole provoditi vrijeme kod kuće, neki možda odu kod bake na selo. Kao što smo rekli, bitno je da se odmorimo i da se dobro zabavimo gdje god bili. Sada ćemo malo ponoviti ono što smo već čuli jednom igrom. Iz ovih rečenica pobjegle su sličice, a mi ih moramo vratiti na mjesto. Pročitajmo prvu rečenicu. Ljeti su dani dulji. Što nedostaje ovdje? Je jako. Što je ljeti jako? Sunce. Tako je. Sunce je jako. Evo ga. Dozrijevaju. Što dozrijeva ljeti? Pogledajmo malo sličice. Znaćemo odmah o čemu je riječ lubenice i kruške, tako je. Kruške i lubenice. Traže hlad. Tko traži hlad? Pogledajmo sličice. Što mislite? Tko ljeti traži hlad? Životinje, tako je. Životinje traže hlad. Ljudi odjevaju i obuvaju. Što? Neku laganu odjeću, tako je. Evo, Kratka majca, odnosno majca kratkih rukava nam je ovdje. I imamo japanke. Tako. Na glavu stavljaju što? Kremu za sunčanje? Ne. Na glavu stavljaju šešir. Kremom za sunčanje ljudi će se namazati po obrazima, po čelu. Jer rekli smo na taj način štitimo i čuvamo svoju kožu, dakle dijelove kože koji su izloženi, do kojih nam ne dopire odjeća, ćemo namazati kremom za sunčanje. To je jako važno. A na glavu ćemo staviti šešir. Kožu štite, sada smo to i rekli, kremom, tako je. I posljednja rečenica kaže, neki ljudi idu na... Na more, tako je. Neki ljudi idu na more. Evo, mislim da smo naučili puno toga o ljetu. Možda smo samo i ponavljali, jer sigurna sam da ste puno toga već do sad i znali.